Mislio je da je svoj na svome, ali obnovom zemljišnih knjiga zemlja koju je posjedovao, a s njom i kuća koju mu je otac gradio, postale su tuđe vlasništvo. Ja i svoja žena, znači, sve što zaradimo ulažemo u ovu kuću da bi imali za se, da bi imali za svoju dicu. A danas dobijemo ovo da nije naše. Nije riječ samo o njegovom, već ukupno 110.000 metara četvornih na kojima se nalazi 15 kuća i mnogo više praznih parcela koje su sada u rukama jedne obitelji. Nema, to je sve njihovo i eto. I sad ti moraš dokaživati da je to tvoje. Nešto što je tvoje stoljeće. Da. Priča se zakomplicirala za ove mještane Debeljaka kada su praunuci nekadašnjeg upisanog vlasnika došli na sud tvrdeći da su naknadno pronašli tih 11 hektara i žele ih natrag. Sud donosi upitno rješenje. Općinski sud u Zadru donosi rješenje o naknadno pronađenoj imovini ne samo temeljem papira, nego još naznačuje da je to preslika ZK izvatka. Ovaj papir je prouzročio općini Sukošan i mještanima Debeljaka štetu od nekih 6 milijuna eura. Ova zemljišno-pravna zavrzlama mještanima je sumnjiva već od svojih početaka. Od 1893. ima elemente mafijašenja. Jer kako normalnim ljudima objasniti da prednici i potomci 4 puta prodaju istu zemlju, a možda i više, ali za 4 puta imamo dokaze. I onda opet tvrde da je njihov. Da. U našoj emisiji već ste čuli za naselje Debeljak u općini Sukošan. Bila je to ona priča u kojoj je općina dodjeljivala parcele kao poticaj za mlade obitelji, a završilo je gradnjom luksuznih vila koje se iznajmljuju. Ponovno smo tu zbog parcela, no ovoga puta onih koje su ljudima dodjeljivane još za vrijeme Jugoslavije. Općina Zadar nam je dala to uvjerenje da možemo tu graditi kuću. Znači, mi smo u posjedu tu 39 godina. Da bi nakon 39 godina dobili dopis da to nije naše. Vesna Smolić ima kupoprodajni ugovor iz 1910. koji dokazuje da je ovaj dio zemlje više od 100 godina u njezinoj obitelji. Prababa je kupila, znači naslijedila je baba i onda naslijedija moj čača i onda smo mi naslijedili. A bile su i maraške i kukuruz su sijali i bojame i strišanja je bilo i svega. Znači koristio se prostor? Koristio se dok je čača bija živ. Ugovor njezine prabake sud je odbio prihvatiti kao dokaz o vlasništvu. Njih je sutkinja upisala kad smo mi bili, a nas je mene ispisala. Nedavno je doznala da je jedna od njezinih parcela prodana za 135.000 eura. Ovo je sad sve postalo sporno. Priča zapravo počinje još 1893. godine s čovjekom koji se zvao Mile Labus, austro-ugarski kmet koji se upisao na česticu te zemlje, a u povijesnim knjigama postoji zabilježba da ju je već isti dan prodao drugom. Mile Labus je tu istu zemlju prodavao žiteljima Debeljaka i Sukošana i obećao je kupcima da će skinuti sve zabilježbe tereta sa postojeće čestice. Međutim, on nije izbrisao terete, oni se nisu mogli knjižiti, bili su u posjedu zemlje i to je takvo stanje trajalo do novih dana. Godine su prolazile, vlasništvo se među njegovim nasljednicima nije prenosilo, države su se mijenjale, cjelokupna parcela od 62 hektara proglašena je općenarodnom imovinom. Da bi 1986. Šumarija Zadar tužbom protiv Labusovih nasljednika dobila vlasnički spor. Veći dio ostao je šuma, a manji dio od 11 hektara dan je na upravljanje tadašnjoj općini Zadar kao građevinsko zemljište. Odlukom vladine komisije iz 1996. prenijela se imovina nekadašnje općine Zadar na sadašnju općinu Sukošan. Što je upisano i u katastarske knjige. Kada je krenuo postupak obnove zemljišnih knjiga, oni koji su bili u posjedu mislili su da će čestice dosjelošću upisati kao svoje, no to se nije dogodilo. Pojavila se praunuka kmeta Labusa i njezina djeca s rješenjem o naknadno pronađenoj imovini, u kojem stoji da sva ta zemlja pripada njima i njihovim pokojnim rođacima. Odvjetnica Ivana Raspović, koja je u početku sporova zastupala općinu, a sada zastupa dio mještana, tvrdi da je upravo u tom rješenju i krivom čitanju povijesnih zemljišnih knjiga temelj svih problema koji su uslijedili. Temeljem ovog papira je naš općinski sud u Zadru donio rješenje o naknadno pronađenoj imovini. Mi ovdje uopće ne vidimo ni naziv suda, ovdje nema ni C lista, ovdje nema potpisa službene osobe, nema pečata suda i nema datuma izdavanja. Probajte vi ovu imovinu ili bilo koju imovinu sa ovakvim papirom rasporediti kao naknadno ili da vam donesu rješenje o nasljeđivanju.
znate kolike su vam šanse? -0. Kako bismo čuli što druga strana ima reći, potražili smo upisane suvlasnice. Odbili su snimanje i uputili nas na svoju odvjetnicu. Nju smo pak zatražili da nam pokaže originalnu ispravu kojom su dokazivali naknadno pronađenu imovinu. Original se nalazi u sudskom spisu. U rješenju o nasljeđivanju jasno stoji da je sud ovih 11 hektara kao naknadno pronađenu imovinu nasljednicima kmeta Labusa upisao temeljem preslika ZK izvatka. Kako bismo se i sami uvjerili u navedeno, tražili smo više puta od suda uvid u spis. Predsjednica suda nas je odbila. Uvid smo izvršili kod odvjetnice koja zastupa mještane i u spisu pronašli samo ovo, nepotpunu presliku. Sudu je u ime svoje stranke, kako piše u spisu, takav papir predala upravo Larisa Radović. Ukoliko je on bio, kako vi meni sad pokazujete, nedovršena fotokopija, to teško bi bilo donijeti takvo rješenje o nasljeđivanju. Pogotovo po sutkinji Sonji Milja koja je vrlo britka i pametna sutkinja, tako da mislim da... Mislite da tako nešto ne bi prošlo? Ne. I meni je to čudno da... Mislim da ne, jer tako niti ne prolazi na sudu. Prema onom što piše u rješenju i što stoji u spisu, izgleda kako je na Općinskom sudu u Zadru to ipak prošlo. Općina je pokrenula tužbu kako bi dokazala vlasništvo. Sporovi su trajali godinama. Istodobno sutkinja Nižić-Peroš vodila je i taj spor i diobu među Labusovim nasljednicima. 2 godine nakon što se zemljište razdijelilo, presudila je da općina nije vlasnik tih 11 hektara. Načelnik nije htio pred kameru, ali se javio na poziv. Smatrate li se vi odgovornim zbog ove situacije u kojoj su se mještani našli? Ne možemo preuzeti nikakvu odgovornost jer naravno kad se izgubi spor onda bi po tome trebali biti odgovorni, a da smo dobili onda ne bi bili zaslužni. Tako da jednostavno tu ne znam što bi rekao. Puno novaca, puno truda, štiteći interes općine, nažalost nismo uspjeli. Dakle, nismo mi vodili sporove za ljude, nego smo mi vodili spor štiteći interes općine Sukošan. I od načelnika i od odvjetnice upisanih suvlasnica čuli smo ove riječi. Da li zbog neznanja, da li zbog nekih krivih uputa, zašto nitko od tih graditelja nije po završetku obnove podnio prigovor? Zašto nije podnio tužbu radi ispravka ZK stanja? Znači, rješenja su im uručena u ruke 2010. Josipov otac bio je jedan od onih koji su sudjelovali u postupku obnove i kojem nije priznato vlasništvo nad česticom. Razbolio se i umro dok je trajao rok za prigovor. Josip je kasnije naslijedio kuću. Općina je s njima vodila spor 15 godina. Nas niko nikad nije obavijestio. Do dana danas, dok nismo dobili ovaj papir da moramo otkupiti terene. Obratio sam se načelniku Martincu. Tražio sam od njega da nam pomože. Ne, kaže. Mi smo izgubili s njima spor, sada je na vama da vi nastavite. Ali što ću nastavljati kad ste vi meni to dodijelili? Što da nastavim? On i još 16 njegovih sumještana nedavno su dobili dopis u kojem ih nasljednice Labusa traže da otkupe zemljište na kojem žive po cijeni od 75 do 90 eura po kvadratu. Ne razumijem tu ljutnju graditelja koja ide prema mojim strankama i prema obitelji Labus. Pokušavamo iznaći neko rješenje. Ljudi, predložite nešto. Mi smo nešto predložili. Pokušavamo riješiti problem na najbezbolniji mogući način. Da je općina postala vlasnikom, također bi ih tražio da plate zemljište, kaže Martinac. Ne bi ljudi dobili opet to besplatno. A oni nisu sami došli i uzeli, opasali komad zemlje i tu sagradili kuću. Neko im je to dodijelio. Gledajte, općina Sukošan nije. Ali mjesna zajednica je. Moguće ja ne mogu razgovarati o aktima bivše države. Dakle, općina Zadar i akti općine Zadar i mjesna zajednica nemaju veze sa općinom Sukošan. Ali vi ste pravni sljednici. Nismo. Jesmo pravni slijednik onoga što smo dobili, ali očito to nismo dobili. Ko je onim ljudima koji su sagradili kuće dao to zemljište da tamo... Ne znam. Moje stranke i obitelj Labus su se protivili gradnjama. Znači, neke kuće na nekim dijelovima su se započeli graditi temelje. Oni su to fizički spriječavali koliko su mogli. Kako su se oni protivili tome? Koji su to godine? Od uvijek. 86. 80 u vrijeme i u vrijeme komunizma. Tu dolazimo do još jedne zanimljivosti. Suglasnost za uzimanje zemljišta u posjed ovim je obiteljima davao otac njezinih klijentica, Viktor Jerak, koji je bio predsjednik mjesne zajednice. Zajedno smo davali saglasnosti ljudima za gradnju kuće
na terenima koje smo tražili od šumarije u Zadarske i nakon njihove dodjele opet smo tražili od općine Zadar. Znači bez vašeg potpisa, njegovog i vašeg, niko nije dobio, ne. Potvrđuje nam to jedan od starijih mještana, 87-godišnji Ivan Smolić-Ročak, koji je bio tajnik mjesne zajednice. Nije rekao to je djedovina moje žene? Nikako to nije spomenuo nikada, a bili smo uvijek skoro svaki dan skupa, eto. A nikada to on nije spomenuo ni u privatnom razgovoru, ni službeno, nikako, eto. To mogu potvrditi. Viktora se sjeća i Josip. Bio je, kaže, očev ujak. Štoviše, pomagao im je u gradnji kuće. S traktorom je zna doći i ta kamenja na nje izvaza i to kad se počelo raditi. A danas Viktorove kćeri imaju suvlasništvo nad svim ovim nekretninama, koje su u najvećoj mjeri prazno građevinsko zemljište. Zbog sumnje u način na koje je doneseno rješenje o nasljeđivanju, podnesene su, potvrđuje nam policija, 2 kaznene prijave, provedeni izvidi te je sva dokumentacija dana na daljnje postupanje Državnom odvjetništvu. Upitana o svim u najmanju ruku nepodudarnostima na koje smo u ovoj priči naišli, odvjetnica Labusovih nasljednica odgovara. Ako oni kroz povijesne knjige nisu upisani, ako je doneseno rješenje kako je doneseno i ako vi smatrate i izvršili ste uvid u općinski sud, onda morate to pitati suce koji su donijeli odluku. Budući da država ima objektivnu odgovornost za vođenje zemljišnih knjiga, poslali smo iscrpan upit Ministarstvu pravosuđa, pitajući između ostalog je li se rješenje moglo donijeti temeljem preslike, je li odlukom vladine komisije općina zapravo već imala vlasništvo, hoće li promijeniti zakon kako bi se u slučaju utvrđivanja nepravilnosti ovakvi postupci ponovno vodili, ali i hoće li poslati inspekciju na Zadarski sud. Konkretan odgovor nisu dali, već citirali članke zakona i na kraju istaknuli. Ministarstvo pravosuđa, uprave i digitalne transformacije kao tijelo izvršne vlasti nije ovlašteno na bilo koji način ocjenjivati zakonitost postupanja suca u pojedinom sudskom predmetu, utjecati na donošenje odluke, ispravljati postupanje suca ili davati mišljenje o sudskim postupcima. Tko god u ovom slučaju bio u pravu, činjenica je da su Labusovi potomci temeljem nepotpune isprave postali suvlasnici više od 60 čestica. Činjenica je i da je Josipovom ocu kao i ovim ljudima netko zemljište dodijelio, a da su neki poput Vesnine prabake to i kupili. Da je sud donio u najmanju ruku niz odluka koje bi trebalo preispitati. Zemljišta se sada užurbano prodaju, a kupci ne znaju pozadinu priče. A ovih 15 obitelji, nakon 40 i više godina posjedovanja zemlje u koju su ulagali i gradili svoje kuće, ostaju u strahu hoće li ih i kada netko iz njihovog doma izbaciti, jer je upisom u zemljišnu knjigu stekao i to pravo.